Samo na usmenim razgovorima. Za sada stojimo, nemamo nikakvu pismenu ponudu još. Imamo za nekolicinu igrača. Ima dosta usmenih razgovora, ali kao što znate, većina tih usmenih razgovora pretvori se na koncu u jedno veliko ništa. Dok ne dođe pismena ponuda, ništa ne držimo ozbiljnim. Ne razmatramo ozbiljno dovođenja, te Brazilce još uvijek snimamo i ta opcija je otvorena. Nažalost, čini mi se da UEFA nije tako brza kao što oni od nas traže brzinu, evo koliko je već dana prošlo, govore sutra ćemo, ja sam jučer s njima razgovarao, obećali da će biti jutros na mom kompjuteru, na mom mailu njihov odgovor, međutim još ništa nema. Dakle, očekujem ga danas tijekom dana ili najkasnije sutra, vjerujem da će nam ga do Božića dati. Uglavnom, bile 8 ispitivača, ljudi iz komisije koji su postavljali svoja pitanja. Ispitivanje je trajalo nekih 45 minuta, zapravo ispitivanje. Najprije uvodnu riječ držao gospodin Dekunja, predsjednik komisije. Nakon toga sam ja obrazlagao i onda su slijedila pitanja. Dakle, naš glavni argument je bio da FIFA mora pomoći Hajduku da naplati svoje dugove, jer već 4 mjeseca smo na sudu tražeći naše novce od Al-Ittihada. I budući da je FIFA ipak svjetska krovna nogometna organizacija, UEFA europska, trebali bi jedni s drugima surađivati. I tražio sam od UEFA da pomogne, dakle, bukvalno da pomogne, da gura taj slučaj pred FIFA, međutim, oni to nisu spremni baš raditi. Pa ja sam bio zadovoljan nakon tog izlaganja, ali ponavljam, nikad se ne zna šta se može dogoditi. Pa sve stavke su detaljizirane, vidi se točno, dakle, najveći porast planiramo u rastu komercijalnih prihoda, evo, to je jedan dio ove današnje priče, dakle, Galeb, bit će toga još tijekom sljedeće godine, na tome radimo. Vjerujem da tu imamo dosta prostora, glavnina prihoda ipak se očekuje naravno od prodaje igrača. Hajduk je klub koji će u bliskoj budućnosti i dalje biti usmjeren na prodaju i stvaranje mladih igrača. Nažalost, drugog puta nemamo jer mi nemamo jaku ligu, niti imamo jake sponzore, niti imamo velika TV prava kao što imaju naši susjedi i jače lige i mi moramo stvarati igrače i na taj način raditi. Ovo su komercijalni prihodi, dakle ne sredstva od sponzora, sredstva od sponzora su nešto drugo. Nadamo se da će biti iznenađenja i kod sponzora. Tamo smo ostali negdje na razini ove godine, radi se o cirka 10 milijuna kuna ukupno prihoda od sponzora i donacija. Sredstva od komercijalnih prihoda su narasla sa 2,5 negdje na skoro 2,7 na 4,8 milijuna kuna. Eto, toliko o prihodu. Od ulaznica imamo 9,5 milijuna kuna planirano za sljedeću godinu. Mislim da ćemo napraviti i tu, optimist sam i vjerujem da ćemo čak i premašiti taj plan ukoliko uspijemo realizirati ono što moramo, a to je ugradnja brojčanika na stadione. O tome se govori već godinama, ali mislim da jednostavno i UEFA to traži od nas da bi mogli ispuniti uvjete za nastup u Europi. I to je nužno. Svjesni smo da nam puno novca tu izmiče, jer puno ljudi ulazi na ovaj ili na način bez karte na stadion. Ne da ćemo ići na prvo mjesto, nego da ćemo se boriti za prvo mjesto. Hajduk se uvijek mora boriti za prvo mjesto. Hajduk mora uvijek izaći u Europu i to je imperativ. Mislim, godinama se evo događalo da smo iza Dinama, ja se nadam. Niko ne može ništa garantirati, ali ova naša mlada momčad pokazuje da ima potencijala, imamo dobrog trenera. Stručni rad, nadam se da ćemo tim putem uspjeti. Hajduk je uvijek najbolje rezultate postizao kad je gro njegovih igrača dolazio iz vlastitog pogona.